I evo ga, najbolji maturant na državnoj maturi u Hrvatskoj, Luka Butković je s nama. Luka, congratulations, how are you now? Pa, evo, dobro sam sad. Jučer sam u Zagrebu bio na upisima i sve je prošlo onako donekle dobro. Ja sam zadovoljan svojim rezultatima i s tim gdje sam upisao, no, nemam puno za komentirati. Pa evo, gdje si upisao? Na hrvatskim studijima, komunikologiju i sociologiju, dvopredmetni. To nije ono što si zapravo želio, prije svega anglistika, zašto? Pa prije svega ja sam htio psihologiju, međutim to je velika navala u Hrvatskoj, nisam mogao. A onda sam probao anglistiku i sociologiju na filozofskim studijama, međutim tamo sam bio 190 neki od 116, što mi je bilo malo čudno, jer ipak sam ja dobio 100% na maturi iz englesku i ne znam, onda to sam isto maknuo sa strane, jer očito moj rezultat ne znači puno. Mm-hmm. Jer ja nisam dobio nikakvu dojavu od njih, ni ništa, pa mi je onako, dobro, nije mi bilo nešto prestrašno. I upisao sam na hrvatskim studijima komunikologiju i sociologiju, jer to mi je nekako put do onog što želim. A ono što je želio, to je već djelomično i ostvario. Pokazao je cijeloj Hrvatskoj kako se upornošću, marljivim radom i učenjem bez problema može osvojiti vrh. Što se tiče samog ispita i samog mog znanja, nemam baš puno za otkrit. Ja sam jednostavno od malih nogu učio jezik, podržavala me moja obitelj, moj razred u srednjoj školi i podržavale me profesori, najbitnije. I u osnovnoj školi i u srednjoj školi imao sam jako pozitivne profesore koji su uvijek nekako htjeli istaknuti to moje znanje i potiču me nadalje. I nekako preko toga vjerujem da sam napredovao. Ispit iz engleskog sastojao se od tri cjeline: slušanje, čitanje te gramatika kroz pisani esej. I kaže Luka, uopće mu nije bio težak. Ispit je bio poprilično lagan, imao je tehničkih zadataka nekih koji zahtijevaju baš teorijsko znanje, poznavanje pravila i tih nekih stvari, ali to je ono znanje koje se očekuje od ljudi. Vi ako to znate, to je test bez problema koji možete dobiti 5, 4, koliko god. To je ono, ništa preposebno. Upute i kriterije Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja smatra pravednima, ali i da se donekle pretjeruje u nekim tehničkim detaljima, što se, kaže, pokazalo u slučaju maturantice koje je poništen cijeli ispit zbog potpisanog eseja. Znaju na nekim tehnikalijama, kao što sam čuo neki incident, jedna učenica da je kompletno poništen test, znaju na tim nekim tehnikalijama biti jako grubi, što donekle razumijem, ali opet je malo previše. Znači, smatraš da djevojka koja je, evo, doživjela to što doživjela sa esejem i zbog čega mora ići ponovno na jesenski rok, nepravedno zapravo zakinuta? Pa, ja smatram da ne dalje trebalo biti kažnjeno, ali je to protiv njihovih uputa, ali ne toliko teško. Mm-hmm. Ne toliko teško, nije trebao cijeli test biti poništen. Mm-hmm. To je malo grubo. Koliko rezultatima ispita iz engleskog nije bio zabrinut, toliko ga je, priznaje, mučio ona iz matematike. Matematika meni inače problem, ali nekako sam uspio kroz konstantne instrukcije kroz cijelu godinu, uspio sam to nekako savladat i evo, ja sam svojim rezultatima zadovoljan. Put do uspjeha nije lak. I pred studentom Lukom tek je sada zasigurno još više izazova. Na pitanje gdje se vidi nakon fakulteta za 5 do 10 godina odgovara. Teško pitanje. Razmislio sam, ovisno kako mi se polože karte, ili ostati ovdje, ali negdje drugdje u Hrvatsku se preseliti, ili negdje preseliti se van. Imam prijatelja vani koji su iselili, imam članova obitelji i tako ono. Razmišljam da li da ovdje ostanem s čime imam ili negdje drugdje da probam pa da vidim što imam. U svakom slučaju nastavlja usavršavati svoje znanje koje kasnije namjerava i kapitalizirati. Ako je to već nešto što imam ono u malom prstu, ako mi je to već nešto što znam, onda zašto ne dalje? Ono, studij koji sam ja izabrao i takve stvari, potrebno je znati jako puno te terminologije. Na koncu poručuje svojim vršnjacima, ali i naraštajima maturanata koji tek dolaze. Upornost u učenju se i dakako isplati. Rekao bi da je ključno biti smiren i da treba biti pažljivo oko svega što radimo. Mi se možemo pripremati koliko hoćemo, mi možemo sve 4 godine biti super učenici i ići na pripremi i sve, ali ako mi sjednemo pred taj test i uhvati nas panika, ništa to ne znači. Odmah sve pada u vodu, pola znanja vam je odmah propalo, tako treba biti smiren, treba čitati šta su zadaci, držati se uputa, isključivo uputa. Potvrdit će to i još 96 učenika iz cijele Hrvatske koji su državnu maturu na višoj razini riješili, baš kao i Luka, s besprijekornim uspjehom.